nekad išli putim školama, to je ludovo, da. Strme su, dobro mjesto za novo. I ovdje su. Oh, idem John ga je zgradio, kao i još neke ovdje, tako da tu se stvarno ima šta u Irskoj pogledati. Apsolutno svaki vikend se može otići posjetiti ili neki dvorac, neka katedrala, to su jako velike površine, imaju predivne parkove uvijek i vrlo, vrlo interesantno.